Dobar dan. Nalazimo se u pustom listu koji se nalazi na 1462 metra nadmorske visine. Došli smo u obilazak porodične kuće Marka Jagoša Bigovića. Ovo je put koji vodi do kuće Bigovića. Porodična kuća Marka Jagoša Bigovića. Ulazim u kuću. Evo tetka. Tetka, kako je? Evo me posle skoro 50 godina gdje sam se rodila. Dan je lijep i odličan. Evo ga Laki. Zetorina spava. Gdje je Cici uteka? Gdje nam je skada? Evo gusle. Jesi vodila? Ja ću smo ovo poslati. Da, rabu. Uvatio sam, evo da imam gdje Neđu. Evo ga Neđeljko. Milo im bijaše svega mi nasvijet. Ajde uzmi ovo bus. Modelima. Da te snime od toga. Ajde, da nam ime domočare da se manje strili. Čekaj, čiji je ovo? Čega je ovo? Kić. Ajde tu. Gdje si ti Kić? Evo me rano sine.